Poštovani, prošle su 2 godine od kada je udruga Sjede vrijede organizirala prvi turnir hodometa kao povijesni početak nove vrste nogometne igre za starije osobe. Neumorni hodometaši protekli su mjeseci nastavili s promocijom i popularizacijom sporta namijenjenog starijim osobama, a sve s ciljem očuvanja i unapređenja zdravstvenog i društvenog života. Pa su svoje korijene pustili diljem Hrvatske, te je hodomet predstavljen diljem Lijepe naše kao jedna nova i veoma zanimljiva zanimacija. O čemu se točno radi? Zapravo će nam i reći ona glavna odgovorna osoba, a to je naša draga Iva. Dobro nam došla. Hvala, Andreja. Pa evo ovako, mislim da više ne moram predstavljati hodomet. Evo, recimo za naše gledatelje, bez obzira što ste bili već kod nas, što je to hodomet zapravo? Hodomet je sporija varijanta nogometa namijenjena starim osobama. Mi smo ga prenijeli iz Engleske, gdje je osnovan 2011. godine. I vidjeli smo brojne benefite koje donosi i zapravo smo malo googlali, istraživali, vidjeli da tamo igra preko 250.000 igrača. Razvijen je u 70 zemalja diljem svijeta. Onda smo mislili, pa ako mogu oni, zašto ne bi mi? Mislim da je jako važno da se ispuni slobodno vrijeme našim starijim osobama i to da se kvalitetno ispuni i da se ljudi mogu priključiti negdje gdje je zabavno, a gdje se čine dobro za zdravlje. Hodomet je, kako sama riječ kaže, hoda se, ne smije se trčati, nema visokih lopti, nema kontakta. Znači, sva pravila su prilagođena kako bi se ozljede svele na minimum i zapravo je odlično jer vi tamo napravite 5, 6, 7 tisuća koraka po jednoj utakmici, što zapravo prema preporuci svakog liječnika imate hodajte, a stariji ljudi, svi mi, a osobito oni koji bi kao morali, teško bez neke motivacije hodaju. Sada će se uputiti svaki dan hodati, svaka čast onim upornima, ali evo ovdje je dodatna motivacija ta lopta oko koje se svi okupljaju, taj teren i taj dresovi. I za sad u ove 2 godine smo vidjeli da zbilja veliki interes šire javnosti, igrača, medija. Evo imamo potporu i Hrvatskog nogometnog saveza. Surađivali smo s Hrvatskim olimpijskim odborom. Hrvatski zavod za javno zdravstvo nam je također dao potporu. Tako da priča je dobra i širimo je koliko možemo. Obišli smo 9 županija u ove 2 godine. Prošle godine smo imali prvi međunarodni turnir hodometa na kojem su sudjelovale reprezentacija Engleske, selekcija Slovenije i Hrvatske. I to je super. To je bilo u Šestinama, je li tako? To je bilo u Šestinama, 1.7. gdje su došli Englezi, od kojih je to sve poteklo i bili su ugodno iznenađeni našom organizacijom i igrom. Ipak je Hrvatska i nogomet su, ipak imaju veliki ugled u nogometnom svijetu. Tako da, evo, sad nastavljamo istom hodometnom pričom u istom tonu. Za sada, koliko možemo čuti i vidjeti, ostavili ste itekako dobar trag, također kao što i to nogomet i hodomet ostavlja itekako dobre rezultate. Kako je završilo sa Englezima? Pa mogu vam reći da su naši pobjedili Engleze, ali moram napomenuti da je prošle godine bilo prvo svjetsko hodometno prvenstvo u Engleskoj na kojem nažalost nismo mogli sudjelovati zbog financijskih razloga. Znači da su naši pobjedili aktualne svjetske prvake u hodometu. Nakon te godine postojanja, s tim da moram naglasiti, mi se uvijek zezamo s tim, ali važno je naglasiti da ovdje rezultat nije u prvom planu. Ovdje je samo važno da ljudi dođu, da hodaju, da se zabavljaju. Naravno, vi kad počnete hodati, svi kažu nije bitno. Dok igraš ti je bitno i trudiš se, što je u redu. Imaš motivaciju neku da što više sebe daš, ali na kraju to uopće nema veze. Zaboravi se ko je igro, kak je igro i to treće poluvrijeme onda su si svi
isti tim i to jako bude lijepo i dugo traje. Čujemo da se neki igrači zapravo žalili, to jest ne žalili, nego su rekli da im je najteže bilo se i zaustaviti, ne potrčati, jer u državi sa 4000 izbornika, zaista gdje smo svi oko sporta bilo kakvog zainteresirani, znamo kako to zna biti vatreno i žustro. Kako to izgleda na jednoj utakmici hodometa? Koja su pravila? Što se smije? Što se ne smije? Ima li nekih rasprava i dolazi do nekih sukoba? Da, ima. Mislim, meni je najzanimljivije slušati njihove komentare međusobne. Šta si dodao, šta, kako si ovo odigrao, kako si... Normalno, kao svaka utakmica je jako žustro, ali je zgodno zato što pravila su naravno prilagođena dobrim kategorijama i možete, ima izmjena koliko želite, možete ući, izaći ako se hoćete malo odmoriti, sjest, vidjeti kako to ide. Kažem, pazi se jako na sigurnost igrača, prije se zagrijavaju, pa odigraju dva puta po 20 minuta, ne znam, sam to spomenula. I, koliko utakmica traje? Dva puta 20 minuta. 5 minuta je pauzica. Pauza i taman. Ima li sudačke nadoknade? Ma nema. Nema još, ko ovih 8 minuta što smo vidjeli. Nema, ali znate šta, suci su nam ovdje jako, jako važan dio priče. Da nema sudaca, ne bi se mogla odvijati utakmica. Ne bi to moglo, zato što su pravila ipak drugačija od nogometa. A ovo, kako ste sami rekli, s 4000 izbornika, gdje ste vi samo fokusirani na ta nogometna pravila, jako je teško prihvatiti ova nova. I zato je jako važno, sad ja skačem s teme na temu, ali kad god negdje dođemo, prvo ljudi reagiraju, ma šta ću ja tu hodati, šta ću ja ući, nije to za mene. I onda kad počnu igrati, znači svako ko je komentirao da neće, da mu je to bez veze, da imao otpor, je bio oduševljen. Rekao, pa to je baš za mene, pa mene koljena bole, baš mi je ovo super. I zapravo su tu suci jako važni, gdje ih upućuju nove igrače u pravila i gdje paze da se igra odvija prema pravilima. Koja su to najbitnija pravila koja se trebaju poštivati? Nema 6 metara, znači ne smije se ulaziti u prostor golmana, to je najteže svima. Za sad to strčanjem i hodanjem. Mislim, naši igrači koji igraju već 2 godine su koliko toliko već to usvojili, ali svi novi koji dolaze, to im je najveći problem. Kada ste mi zadnji put bili, bila je samo jedna ekipa i znam da ste tek krenuli sa osnivanjem ekipa, da se puno njih i tijelo priključiti. Koliko zapravo jedan tim sadrži igrača? Evo ovako, mi imamo za sad 2 stalne ekipe. Imamo 60 plus i 70 plus. 60 plus su nam stari plehovi, a 70 plus su superstarci. I njih ima pa u svakoj oko 15-ak. Ali stalno dolaze novi članovi, pa dođu. Pa dođu, ali ovi su baš konstanta, jel? Na svakoj treningu, utakmici, a onda se evo, neko dođe priključiti, malo vidi kako je. Nama je zapravo cilj da se što više ljudi uključi, jer je igra korisna. I zato smo obilazili, bili smo u 9 županija i tamo smo njima pokazali kako se igra. Bili smo u Sloveniji, njima smo prenijeli, čak ima naslov u novinama njihovim, Hrvati nas učio hodometu, bili smo kod njih i oni su došli, bili onda nama na međunarodni turnir. Imamo dobar kontakt. Makedonci su bili, njima smo prenijeli. Godinu dana postojanja je bilo tada. Tako je. Imamo žensku ekipu koja nam se tu i tamo priključi. Voljeli bi da je više žena. Žene nam se ipak je žena i pokrenula tako nešto. Tako. U suradnji sa tatom kojeg moramo pozdraviti. Moram pozdraviti. A uglavnom, imali smo, moram naglasiti, jednu dječju ekipu. To smo prošle godine imali u 9. mjesecu. Sjedem glave i malci, hodometni znalci, gdje su naši igrači pomiješani, si zajedno igrali sa djecom vrtićkog uzrasta do 5., 6. osnovne. I to je bilo jako zgodno. Hrpa djece je bila. I onda stalno pitaju djeca, kad ćemo opet igrati hodomet? I oni bi... Uglavnom, hodomet za sad namijenjen je starijima, ali je jako širok spektar mogućnosti gdje bi se moglo organizirati i sa djecom koja se ne bave dovoljno sportom. Možda žene koje bi se htjele uključiti, ali im treba nešto laganije.
možda neki koji su bolesni pa se ne mogu toliko kretati, a mlađi su htjeli bi. Glavnom, jako širok spektar mogućnosti sa hodometom. Mi imamo velike planove. Moram naglasiti, to sam zaboravila, imali smo prošle godine i prvi jubilarni turnir sa 8 ekipa s kojima smo odigrali prošle godine. I onda su nas svi pitali, a zašto je prvi pa jubilarni? Onda su ovi naši dečki rekli, pa nama je svaki dan u ovim godinama jubilarni. Tako da je ostao prvi jubilarni, sad planiramo drugi jubilarni u studenom. Planiramo obići sve županije, naravno ovisi nam o mogućnostima. Iduće godine smo pozvani na drugo svjetsko prvenstvo koje će se odviti u Španjolskoj. Jedni od favorita, s obzirom da ste prve godine već i pokazali Englezima kako se to radi, onima koji su zapravo i donijeli i hodomet, ali tako to kod nas Hrvata i biva, pa selekcije dijele u onim sportovima koji čak i nismo mi izmislili, ali smo ih nekako unaprijedili na tome. Draga Iva, vam puno hvala. To je zapravo jedan profesionalni sport gdje mogu sudjelovati svi oni koji zapravo i nisu profesionalci, nego jednostavno imaju volju i želju. Kada vidimo ljude koji su tek priključili i kada nakon nekoliko treninga, nekoliko utakmica, koja je razlika? Koja je najveća i najljepša razlika koju vi vidite? Znate šta, zapravo svi misle, ovo je nastavak. Kod nas ima puno veterana i onda je zapravo prirodni nastavak veteranskog nogometa. Ali možda su ljudi zato i skeptični, neće se priključiti jer kao oni nisu profesionalci, nisu igrali godinama, pa kako će sad doći? Ali zapravo je tu ljepota hodometa jer vi ne morate tu znat igrat nogomet. Ovdje se hoda, ovdje su drugačija pravila. I lijepo je mi je, taj mi je najljepši moment kad se ljudi priključe onako sa blagim strahom, pa kako će sad oni, i kad se onako puste i vide, pa ovo je super, ja tu guštam, uživam. Naravno da se vide razlika od nekog ko je cijeli život igrao i ko, ali to se više vidi po onom guštu i entuzijazmu s kojim igra. A ovi ostali isto koji su se priključili, koji igraju radi zdravstvenih dobrobiti, radi socijalizacije, oni svi uživaju tamo. Opet i to je svojom ekipom se nalazite, da, kao što smo to radili i u mladosti. Da. Koji je zapravo uvjet da vam se neko može priključiti? Mora li osoba biti starija od 60+? Kako izgledaju trenutno stanje sa timovima? Evo, barem na Zagreb, ako možemo reći. Kako vas pronaći i kako se priključiti? A mi imamo ekipe 60+, 70+. Zašto smo? Prema pravilima igraju muškarci stariji od 50, žene stariji od 40 godina. Ali nekako smo zaključili, ipak smo mi sjede vrijede. Imamo aktivnosti za starije dobne kategorije. Naravno da su mlađi pozvani i dobrodošli, ali nekako ljudima koji rade, oni su, imaju još svoje neke aktivnosti u kojima su aktivni. Možda će oni prije zaigrati baš nogomet prije nego što dođu k nama. Premda nema razloga zašto ne bi došli. Mogu se priključiti, igramo na dva terena. Mogu se javiti na, mogu pogledati naše stranici www.sjede-vrijede.hr. Mogu se javiti tamo email adresa i reći je li im odgovara, ne odgovara. Ja uvijek kažem najbolje da dođu vidjeti da li im se sviđa ili im se ne sviđa. Teško da će neko doći odigrati pa da mu se neće svidjeti, tako da dođite. Nama je cilj da se što više ljudi uključi. Zato što se radi o stvarno dobroj priči. I ako to uspijeva u 70 zemalja diljem svijeta, ako ima u Engleskoj 250.000 igrača, naravno ne govorimo sad mi tu o brojkama, ne mjerimo se mi s jednom Engleskom. Ali zašto to kod nas ne bi uspjelo? Zašto se ne bi raširilo? Kad je dobro. Ovdje nije topla voda izmišljena. Mi smo ovo prenijeli i ovo je dobro. Mi vidimo ove dvije godine da je to dobro. Ljudima dobro čini, dobro se osjećaju, bolje se osjećaju, zdraviji si, poletni. Baš već vas zovu na drugo svjetsko prvenstvo. Već nas zovu, ne bi nas zvali da smo zabaciti. Tako zezam se, nije stvar, kažem vam, rezultata, stvari da ljudi igraju. Da nauče igrat, pa nek igraju međusobno, nek se organiziraju. Mi ovdje radimo najviše koliko možemo. Mi bi volili imati puno više termina, terena i ljudi. A zato, evo, zovemo ljude, pa se nadam da će se naći termin. Ljudi diljem Hrvatske su itekako zainteresirani. Pitaju stalno kad ćete doći nakon turnira u Dalmaciji. Zaista se počelo šuškati kada će doći ovdje, kada će doći tu.
svi smo nekako, kako bi se rekli tako, nastrojeni, volimo se natjecati, volimo igrati, zajedno smo svi najveći, ali ovako kad se međusobno nekako takmiču ljudi i kada se događa ta neka napetost i sport, jednostavno ljudi uživaju u tome i opet se osjećaju mladima. Velika se, osim te ljubavi prema nogometu, prema sportu, zapravo se vidi i ta velika sreća kada ih se uključi u taj društveni život. S obzirom da smo mi jedna stara država, možemo sad reći, ali Europa zaista stari, ne bi li ovo trebao biti jedan od onih bitnih projekata i kako reagira država, kako reagiraju iz fondova, recimo europskih fondova za poticanje ovakvih divnih stvari, hvale vrijednih? Ovako, ja moram reći da, ja osobno moram reći, moram naglasiti da je moje osobno mišljenje, jako sam razočarana ove dvije godine sa reakcijama pojedinaca koji su mi direktno rekli, mi tražimo naravno sponzore, treba nam, mislim, udruga smo i razvijamo nešto. Ja znam čim dođete sa riječi udruga, već se ljudima kosa na glavi diže, jel? Ali normalno za svaki projekt koji se treba razviti, treba financije. Mislim, nije sad to isto topla voda. I onda nam ljudi kažu, pa ovo je super, znači nas bole ramena i s jedne s druge strane od tapšanja odlična stvar. Ali gledajte, stari ljudi nas ne zanimaju. Ona... Iako je to jedna od glavnih tema zapravo i u Europskoj komisiji, iako ta samoća, veliki broj, nažalost, stope i suicida kod starije populacije zbog te neinkluzije u društvo, a jedna smo starijih država, iako je to jedna od glavnih tema, ne ulaže se u tako nešto? Znate kaj, ne. Ja bih rekla, da, mislim, ja ne kažem da nema programa za starije osobe, ali mi se svi pravimo kao društvo kao da to nas ne čeka. Ili sama riječ starost i starenje, svi se naježe. Zašto? Baš kada bi trebali uživati. Znači, zašto? Znači, meni, evo ovak iz moje pozicije, meni to, ovak, gledam kao, ajme, meni super, divno. Sad imaš više vremena za radi stvari koje nisi mogao do sad. Uopće ne govorimo sad tu o materijalnom stanju. Inače, mislim da za umirovljenike bi sve trebalo bi biti dostupno i besplatno i da imaju više mogućnosti. Znači, da imaju izbora. Ne sad imaš ovo i budi sretan, evo nešto smo vam našli. Zašto? Kakva je to grozna predrasuda? Ja ne bih volila kad dođem u te godine, a nadam se da hoću, da mi, evo, imaš jednu aktivnost, dvije, super, evo viš koliko smo napravili. Evo, priključi se, zašto se neće, mislim, predrasuda velika, znači ageizam, taj pojam, a o kojem se ne govori. A budući da smo mi udruga koja želi rušiti stereotipe o starosti i starenju, e pa zato ja sad to morala spomenuti. Ne znam je li to ikog dira ili ne dira, ali meni to nije jasno da nas nikog ne dira, osobito možda nas mlađe. Ne? Mislim da dira i ti kako, ali se o tome dovoljno sustavno ne govori. Zato smo mi ovdje i o tome ćemo tako, pričati Andreja, dok ne iznađe ljudima na uši. Naravno, treba nam mudro starijih i jasno, ljudi koji su gradili ovo sve. Samo, eto, trebaju nam nekako i snaga mladih da se to sve potakne. Udružimo se pa ćemo zajedno naravno nešto i uspjeti. Kao što ste i vi. Sjedi vam druga godina godišnjice. Što ste pripremili? Evo, pripremili smo za drugu godišnjicu turnir, međunarodni opet, na Šestinama u subotu 12.10. s početkom u 10 sati. Doći će nam gosti iz Beča, a to isto, mislim, sad ja vama pričam tu, ja uopće ne znam što, jesam rekla ono što je bitno. Sve ste rekli, već povezujemo se stvarno, imamo kontakte, ne znam, sa Austrijom, sa Španjolskom, Mađarskom, Italijom, čak i Australijom, Engleskom, naravno, Slovenijom, Makedonijom. Baš smo se povezali nekako. Imamo velikih planova, što sam već najavila, ali u subotu sad će nam doći gosti iz Beča, Walking Football Austria Academy. Oni će nam doći i doći će nam naši gosti iz Visa, kod kojih smo bili u svibnju ove godine, s ekipom Lincine, tako su oni simpatičan naziv dali. I doći će nam, igrat će protiv naše dvije ekipe koje sam već spomenula, Super Starci i Stari Plehovi, ali moram reći da će doći jedan jako zanimljiv gost, gospodin Paul Marijetić, koji je inače iz Londona, tamo je rođen i živi i igra dugo godina walking football. I on je prije dvije godine, a inače je naše gore listi, kad je prije dvije godine čuo da mi organiziramo hodomet u Hrvatskoj, on je nama poslao mail i rekao ja bi se htio uključiti, ja bi vam htio pomoći sa savjetima, iskustvom, kako bi mogao.
I onda smo mi njemu rekli, pa evo, mi smo već sve napravili šta treba, ali imamo tad i tad prvi turnir, pa ako hoće doći, može doći ono, za igrat, pogledat. I čovjek došao svom trošku igru i sad, i stalno smo s njim u kontaktu ostali. On, nažalost, prošle godine nije mogao igrati na ovom međunarodnom turniru gdje su došli Englezi, jer je imao ozljedu noge. Ne zbog ne zbog hodometa. Nećemo ulaziti u političke razloge, tako je. Ali uglavnom sad dolazi. Čovjek dolazi samo radi ovog turnira sa ženom i baš nam je drago, to je baš simpatično kako se tak ljudi umrežavaju, stvaraju se nova prijateljstva. Pazite, vi sa 70 godina, vi sad imate nove prijatelje, vi imate ljude s kojima ste si bliski, ono, diljem svijeta. Jer vas povezuje ista stvar. Da, to meni, evo, meni je taj dio super. Ja sam tamo nebitan faktor. Ja sam tamo i ženska i mlađa sam od njih. Jako su dobri prema meni, svi super su mi, jako ih volim. Ali mi je gušt gledati ih međusobno kako su se već svi povezali. Baš su ekipa postali. I uživaju u tom što rade i ja uživam gledajući ih. I voljela bi stvarno da se što više ljudi uključi. I nek se ljudi jave i idemo to razviti. Znači, rekli smo, udruga Minus Jede Vrijede, mogu se prijaviti svi, podržite naravno i recite nam kada mogu doći na turnir, kada se može pogledati, ulaz je besplatan, gdje i u koliko sati će se održati. Turnir je u 12.10. u subotu na Sportsko-rekreativnom centru Šestine, Šestinski trg 10, s početkom u 10 sati. Trajat će sam turnir od 10 do 13 sati. I kogod je tamo u blizini, tko želi vidjeti o čemu se radi, ko želi vidjeti naše Bečane, Višane i gospodu iz Londona, a i naše dečke domaće, nek dođu. Tako, da pokažemo kako se, zapravo da. Hoda u metu. Tako je. I nakon toga, evo, rekli ste, svjetsko prvenstvo dolazi. Kako se možemo uključiti da eto, budemo i dio tog svjetskog prvenstva? Pa ja ne znam, evo, mislim, nama nije problem ići, mi smo spremni ići na svjetsko prvenstvo, samo nam fali onaj mali dodatak, znate, koji najčešće stvara probleme u svijetu, a to je onaj papirnati dio, tako da evo, ako to uspijemo srediti, onda ćemo ići, ako ne, Bože moj, naći ćemo si ovdje za animaciju, imamo aktivnosti, imamo planove, moramo biti cijelu Hrvatsku, pa... Ne sumnjam ja, s obzirom koliko su dvije godine napravili, umrežili od međunarodnih turnira do diljem Hrvatske ste osnovali i diljem županija se igralo. Negdje smo čuli da je čak i bilo napeto što se tiče rezultata, pa je dolazilo do svega i svačega, ali na kraju su svi završili super. Zajedno se eto jelo i uživalo do kasnih sati, iako eto kažu stari, ali se uživalo, možemo reći, dokad neki ni mladi ne bi mogli. Je, trebali bi mi učiti od njih, a trebali bi mi stvarno učiti od njih. To su ljudi koji stvarno znaju živjeti svoj život. A mi smo ko muhe bez glave, trčimo, uopće ne znam, mislim da propuštamo lijepi dio ovog našeg života i mladosti, ali dobro, sad je to posebna tema. Uglavnom, evo, lijepo ih je vidjeti, ja uživam radeći s njima. I voljela bi samo da ih je više. Eto, to mi je želja. Ja sam sigurna da ćete vi nastaviti i voljela bi zaista da nastavite jer koliko dobrog činite. Znači, rekli smo u subotu 12. listopada u koliko sati? 10. Pozvani su svi? Naravno. I navijamo za Hrvati, je li tako? A dobro, trebamo pružiti podršku gostima. Ali moramo i naravno pružiti... Naše, normalno da ćemo, uvijek je to tako, ali... Koliko dobrih imamo i sportaša, imamo i navijača, je li tako? Pa navijača, naravno. Možete li možda poslati neku poruku i pozvati da vam se pridruže ne samo na turniru, nego eto i drugim danima, a nadam se i na svjetskom prvenstvu u Španjolskoj? Pa naravno, evo, mi pozivamo sve igrače, sve... one koji se žele uključiti na bilo koji način da se ova priča o hodometu razvije. Mislim da vam neće biti žao. Dođite, podržite, uključite se, javite se. Evo, nama će biti drago na koji god način se neko želi uključiti. A meni izuzetno drago, Iva, što ste došli kod nas i što ste predstavili još jednom vaš sport koji toliko brzo napreduje da vam ja jednostavno se divim i baš sam sretna zbog vas što to radite i samo nastavite tako. Andreja, hvala i hvala vam što pokazujete toliki interes za hodomet. Tako hvala ne. Hvala vam što nas pratite. I mi smo žustri navijači, mi ćemo doći u subotu, to je sigurno. Može, očekujemo vas. Naravno. Vama svima hvala što ste bili uz nas, priključite se naravno, podržite naše sportaše, naše hodometaše i nik
nikad nije kasno. Svaki dan je novi dan, novi početak za nešto. I kako bi sve funkcioniralo, jednostavno trebamo nam mudro starijih i snaga mladih. Lijepi pozdrav i ostanite uz naš program. Doviđenja.